Sljedeće je današnje Miroslavkić, implementacija tema održivog razvoja i zdravlje hirurgije u kurikulumu predmeta zdravstvena njega hiruških bolesnika u školi za medicinske sestre Vinogradska. Hvala. Poštovane kolegice i kolege, uvaženi gosti, s vas lijepo pozdravljam. Čuli ste moje ime Miroslavkić i dolazim iz škole za medicinske sestre Vinogradska. Ono o čemu ću danas govoriti je kratko održivi razvoj, koncept održivosti u zdravstvenom sustavu. Prikazat ću rezultate kratkog istraživanja koje sam provela u našoj školi i izdvojit ću par primjera dobre prakse. Što je to održivi razvoj i zašto je važan održivi razvoj? Pa ovo je jedna koja nam svima poznata definicija, vrlo je jednostavna, koja kaže da je održivi razvoj koncept koji se bavi zadovoljavanjem potreba sadašnje generacije bez ugrožavanja potreba budućih generacija. Koncept naglašava ravnotežu između ekonomskog rasta, društvenog napretka i zaštite okoliša. Kako je počeo moj interes u održivom razvoju? Pa to se dogodilo od 2019-2020. godine, kada smo se počeli svi baviti međupredmetnim temama. Znamo svi da imamo 7 međupredmetnih tema i jedna od tih tema je i održivi razvoj. Ono što je mene osobno zanimalo je na koji način povezati održivi razvoj sa predmetom koji ja predajem, i tad sam zapravo počela malo više čitati i istraživati. Ja vam neću tu sada pričati previše o odgojno obrazovnim očekivanjima koje svi možemo pročitati u pravilniku, no međutim ono što želim naglasiti da je tu naglašen kompleksan odnos između čovjeka i okoliša. A nama kao medicinskim sestrama taj fenomen, odnos čovjeka i medicinske sestre, bi trebao biti itekako poznat, jer naše teoretičarke koje se bave teorijama i koje se bave odnosno koje rade na teorijama, vrlo često upravo proučavaju taj fenomen. Svjetska zdravstvena organizacija vrlo često naglašava kako je klimatska kriza najveća prijetnja zdravlju. To je zapravo i događa se jedan paradoks da je zdravstveni sustav dio i problema, ali i dio rješenja. Što to znači? Pa dio rješenja je zapravo veliki je broj pojave bolesti koje su rezultat klimatskih promjena i naravno zdravstveni sustav koji pomaže i daje odgovor i preverira ono što se događa. No međutim, zdravstveni sustav je nažalost i jedan veliki onečišćivač, odnosno utječe štetno na okoliš. Ja moram priznati da to baš i nisam znala dok se nisam počela malo detaljnije baviti ovim područjem. Pretražujući u literaturu pronašla sam par zanimljivih informacija koje sam htjela s vama podijeliti. Jedna kaže da je zdravstveni sustav odgovoran za 4,4% globalnih emisija, a kad se to uspoređuje sa zrakoplovstvom, zapravo izaziva 2,5% globalnih emisija. Vrlo često i svi mislimo zapravo kako je zrakoplovstvo puno veći onečišćavač od nas zdravstvenog sustava, a sad vidimo da to baš i nije tako. Isto tako vrlo često se uspoređuje i kaže da je zdravstveni sustav država bila bi peta najveća država koja zapravo emitira stakleničke plinove. I procjenjuje se da jedna operacija stvara između 150 i 170 kg CO2, što je jednako 720 km da vozimo automobil na benzin. Lancet Global Researchers naglašava da je svake godine potrebno 143 miliona dodatnih zahvata kako bi se spasio život i spriječila invalidnost. Mislim da nije zapravo potrebno naglašavati više zašto je važna održiva hirurgija. U zdravstvu održivost se definira kao pružanje visoko kvalitetne zdravstvene skrbi danas bez ugrožavanja iste kvalitete skrbi za buduće generacije. Već smo spomenuli socijalni i ekonomski aspekt, to je nešto što smo zaboravili, no međutim okolišni aspekt je nešto što nas u idućih 10 godina itekako očekuje da se suočimo i da pokušamo smanjiti utjecaj štetnog utjecaja zdravstvenog sustava na okoliš. Ono što sam već na početku rekla, da sam napravila jedno kratko istraživanje u školi za medicinske sestre Vinogradska i zanimalo me zapravo kakvi su stavovi i mišljenja kolegice i kolege koji predaju predmet zdravstvene njege i koliko su upoznati sa pojmom
održiva kirurgija i zelena kirurgija. U istraživanju su sudjelovali svi nastavnici koji predaju, znači predmet zdravstvena njega, ima nas 8. Imamo prosjeke između 10 i 29 godina staža, a u školi radimo većina zapravo i nekoliko 10 godina, što ste vidjeli da smo zapravo jedan mladi kolektiv. Na pitanje jeste da li poznaju pojam okolišna održivost, 71% je odgovorio kako poznaje i zapravo u otvorenim pitanjima itekako su znali definirati pojam održivosti. E sada, pojam zelena kirurgija, zapravo samo je 14% rekao da poznaje što je to zelena, što je to zelena kirurgija, no međutim isto u odgovorima se je vidjelo da poznaju pojam zelene kirurgije, ali nisu znali to definirati da je to zapravo zelena kirurgija. Na pitanje da li u kurikulum svog predmeta implementiraju teme održivosti zelene kirurgije, svi smo odgovorili da zapravo to ne radimo, a 42% je rekao da planira u budućnosti. Ali opet iz otvorenih pitanja je jasno da mi itekako implementiramo temu, samo što to nismo znali zapravo prepoznati. Naravno smo svi 85% prepoznali da nam je potrebna dodatna edukacija i to se zapravo i podudara sa svim relevantnim istraživanjima u svijetu. Bez obzira koji ste dionik u zdravstvenom sustavu, svi navode kako je nedostatak specifičnog znanja koji se odnosi na održivost i zelenu kirurgiju. I sad ću tu samo brzo proći par stavova. Pitanje okolišne održivosti relevantno je za moje područje kliničkih aktivnosti. Veliki broj odgovorio da se u potpunosti slaže. Green management trebao biti prioritet u svim granama sestrinstva, također se svi slažu. E sad, da li treba biti prioritet u kirurgiji, tu se malo manje slažu, odnosno imamo 14,3% koji se ne može odlučiti i 28,6% koji se uglavnom ne slaže. Pacijenti bi trebali biti upoznati sa odlukama, odnosno najodrživijom kliničkom opcijom prilikom donošenja odluka, ne može se odlučiti oko 28% ispitanika i uglavnom se ne slaže oko 28%. Pacijent će imati više povjerenja u zelenu kirušku prasu, 42% kaže da se ne može odlučiti, to je zapravo prostor za rasti. Jednokratan pribor i materijalu koji se upotrebljavaju u kiruškoj praksi trebali zamijeniti priborom i materijalom za višekratnu upotrebu, većina se u potpunosti slaže. Zelena praksa trebala biti sastavni dio kliničkih smjernica, također se slaže, tehnološki slažemo da je tehnologija može dovesti do održivije kirurške prakse, također da svi smo prepoznali. Prilikom odabira pribora i materijala za kirušku praksu trebalo bi razmatrati utjecaj na okoliš, isto tako većina se slaže, kao i da zapravo javna nabava treba postati zelena nabava. I evo pri samom kraju, ja bih htjela naglasiti dva, tri primjera dobre prakse. Za sve koje zanima tema održivosti, prošle godine u 11. mjesecu je izašao Green Surgery izvještaj koji je zapravo teme i ja vam zaista preporučam da pročitate ako mislite sve malo dublje baviti ovom temom. To je izvještaj na 130 stranica i zapravo nam daje smjernice za sve dionike u kojem smjeru ići. Također postoji nešto što se zove Green Theater checklista koja se u svijetu zadnje 3 godine standardno koristi. Ja nisam našla na hrvatskom jeziku prijevod i nisam sigurna da se u bolničkim ustanovama koristi, ali idealna stvar kada pričamo o sestrinskoj dokumentaciji, o kvaliteti u području kirurgije, možemo proći sa učenicima i implementirati ovu listu. I za kraj, inovacije u održivoj kirurgiji, zapravo nema održive kirurgije bez inovacija, od robotske kirurgije, od 3D printanja i biorazgradivih materijala. To su sve teme koje možemo uključiti u naš kurikulum. I za kraj, transformacija kirurške djelatnosti u održivi model nije samo nužna promjena, već i sadašnjost, ona se događa. Potrebna je suradnja, potrebno je uključiti sve dionike, ne smijemo zaboraviti odgovornost nas koji radimo u obrazovanju, mi moramo promovirati teme održivosti, inovacije i istraživanja ključni su za dalji razvoj održive kirurgije, ali ne smijemo zaboraviti na balans. Održivost ne smije ugroziti kvalitetu skrbi za naše pacijente. Hvala.